Bayern na vrhu Europe, Mandžukić strijelac. Hajduk osvojio hrvatski kup, prvi trofej nakon 3 godine postao u rukama Hajduka. Anas Šarbini ponovno na klupi NK Rijeke. Laren Zedorf novi trener Milana, Paolo Maldini pomoćnik. Mario Maloča na popisu Igora Štimca za akciju Škotska i Portugal. Mišo Krstičević novi član Štimčeva reprezentativnog stožera. Jasmin Repeša nastavlja s pričom Eurobasketa. Hrvatski rukometaš Mirza Džomba od strane EHF-a uvršten u najbolju sporku Lige prvaka svih vremena. Hrvatski vaterpolisti kreću na pripreme za svjetsko prvenstvo i mediteranske igre. Hrvatski atletičari donose dobre vijesti. Blanka Vlašić na svom prvom mitingu nakon više od 20 mjeseci pauze zbog operacije Ahilove tetive ostvarila veliku pobjedu preskočivši sve visine bez jedne pogreške. 194 cm bilo je dovoljno za pobjedu. Sandra Perković također slavila na mitingu Dijamantne lige u Njujorku. Ana Šimić nastupila na svjetskom mitingu koji se održao u Pekingu i osvojila 2. mjesto s novim osobnim rekordom od 195 cm. U Zagrebačkom domu odbojke na kvalifikacijskom turniru za svjetsko prvenstvo koje će se održati u Poljskoj 2014. odbojkaši Hrvatske u 2. kolu pobijedili Bosnu i Hercegovinu. U 1. utakmici bolji od Azerbajdžana. Hrvatske odbojkašice u 2. kolu pobijedile Makedoniju s 3-0, u 1. utakmici bolje od reprezentacije Bosne i Hercegovine. Hrvatska kuglačica Petra Deša osvojila titulu europske prvakinje na europskom prvenstvu u kuglanju za slijepe i slabovide. Hrvatski kuglači vraćaju se tako iz Apatina s 5 zlata, 2 srebra i 1 broncu. Na Zagrebačkom Jarunu održano 12. izdanje otvorenog prvenstva grada Zagreba u kajaku i kanuu na mirnim vodama i već tradicionalna međunarodna memorijalna utrka Matija Ljubek. Nakon što su odradili meč na velikom K1 finalu u Zagrebu, gdje je Badr Hari slavio jednoglasnom sudačkom odlukom, u Rusiji samo par mjeseci revanš dvojice najboljih boraca. Zamedov nokautirao Harija.